Na danas održanoj sjednici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije prihvaćena odluka o ustrojstvu i djelokrugu rada upravnih tijela Vukovarsko-srijemske županije. Ovdje ne spajamo. Obnovljena zgrada na Trpinskoj cesti iz koje je zapovjedao legendarni general Blago Zadro bit će adresa pošte, suvenirnice te služiti za društvene ili poslovne prostorije. Pokladno razdoblje je pri kraju, proteklih dana organizirano niz događaja koji su barem na trenutak skrenuli misli sa svakodnevnih problema. Karneval u Vinkovcima, povorka u Županji, jahanje u Bošnjacima, kolo u Lovasu. Poklade su i ludi su dani. Dobar vam večer. Na danas održanoj sjednici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije raspravljalo se o čak 18 točaka. Sjednica je započela minutom šutnje za iznenada preminulog vijećnika Vukovarsko-srijemske županijske skupštine. Anto Jakovljević rođen je 1972. godine. Bio je hrvatski branitelj, ratni vojni invalid i otac troje djece. Kao vijećnik Županijske skupštine, od kojega su se kolege oprostili minutom šutnje, bio je vijećnik vladajuće većine. A u radnom dijelu sjednice, između ostalog, prihvaćena je odluka o ustrojstvu i djelokrugu rada upravnih tijela Vukovarsko-srijemske županije. To bi, pojašnjeno je, trebalo značiti spajanje nekih upravnih odjela. Više Jasenka Kordić. Nakon dodatnih pitanja vijećnika i dodatnih pojašnjenja, jednoglasno je prihvaćen financijski plan te plan gradnje i održavanja županijskih i lokalnih cesta za 2017. godinu, ujedno i prva točka održane sjednice Županijske skupštine. Za 2017. godinu Uprava za ceste Vukovarsko-srijemske županije predvidjela je plan prihoda u iznosu 30.960.000 kuna. Naravno da od toga najveći dio ćemo potrošiti na poslove redovnog održavanja županijskih i lokalnih cesta, koji u svom djelokrugu znači imaju i zimsku službu, utrošak soli za vrijeme trajanja zimske službe, plaćanje slivne vodne naknade. Normalno da ćemo jedan dio proračuna utrošiti i za izvanredno održavanje i rekonstrukciju, odnosno u ovom slučaju izgradnju županijskih i lokalnih cesta. Između ostalog, ove godine kreće se u najavljenu izgradnju ceste prema Novim Jankovcima. Krećemo sa izgradnjom makadama u dužini od 2,22 km i taj će se dio nastaviti, taj posao u sljedećim godinama. Znači, planiramo kompletno izgraditi i rekonstruirati dio ceste još koji je sad trenutno u lošijem stanju. A bolje stanje očekuje se i u županijskim upravnim odjelima nakon što je na sjednici prihvaćena odluka o reorganizaciji dosadašnjeg načina rada koja za cilj ima veću efikasnost. Odjele spajamo socijalnu skrb i zdravstvo, odjel regionalni razvoj i međunarodna suradnja. Nema potrebe su se razvile razvojne agencije kao što je HRAST, naša agencija kao koordinator razvoja naše županije, a regionalni razvoj se spaja zajedno sa gospodarstvom, a međunarodna suradnja dolazi u ured župana, što i na neki način pripada. Veći dio sjednice, odnosno čak 6 točaka, bilo je posvećeno temama iz zdravstva. Predstavljena je i početkom ovog mjeseca donesena odluka vlade o minimalnim financijskim standardima, prema kojoj je za Vukovarsko-srijemsku županiju utvrđen iznos od 22 milijuna i 200 tisuća kuna za ulaganje u opremanje, izgradnju i rekonstrukciju poslovnih objekata s područja zdravstvene djelatnosti i otplatu kredita. Temeljem planova ulaganja i održavanja zdravstvenih ustanova, znači isti iznos zaključkom o popisu prioriteta se raspodjeljuje na zdravstvene ustanove kojima je osnivač Vukovarsko-srijemska županija, to su dvije bolnice, tri doma zdravlja i dva zavoda. Kad je riječ o provedenim javnozdravstvenim mjerama u protekloj godini, bilo da je riječ o ranom otkrivanju malignih bolesti, epidemiološkim djelatnostima ili aktivnostima promicanja zdravlja, sve one u planu su i za ovu godinu, najavio je Puljić. Vukovarsko-srijemska županija za ovu godinu treba osigurati 300 tisuća kuna za provođenje istih javnozdravstvenih mjera.
Prihvaćeno je izvješće za 2016. te plan monitoringa zdravstvene ispravnosti vode za ljudsku potrošnju za 2017. godinu, za što će županija morati osigurati 1.250.000 kuna. Ostale tri zdravstvene točke odnosile su se na davanje suglasnosti za provedbu postupka javne nabave u Općoj županijskoj bolnici Vukovar, na osnivanje poslovnih jedinica palijativne skrbi u Županji, Vukovaru i Vinkovcima, te na prijenos prava vlasništva nad nekretninom na Zavod za hitnu medicinsku pomoć Vukovarsko-srijemske županije. Nekadašnja zgrada Vukovarske mjesne zajednice Alojzije Stepinac, koja je u jeku bitke za Vukovar postala mjesto zapovjedništva legendarne obrane Trpinjske ceste, dobila je novo ruho. Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara te grad Vukovar u obnovu ove zgrade, na kojoj je otkrivena i spomen ploča u sjećanje na događaje iz 1991. godine, investirali su 800.000 kuna. Mjesto podsjetnik slavne herojske prošlosti, gdje su se donosile najvažnije i najteže odluke tijekom bitke za Vukovar, od sada će u obnovljenom izdanju biti na raspolaganju svim građanima. U obnovljenoj i novo otvorenoj zgradi bit će smješena pošta, suvenirnica i društvene ili poslovne prostorije. Raduje me da smo uspjeli jednim lijepim idejnim rješenjem ispreplasti i tu njegovu povijesnu težinu, ali ga i učiniti korisnim prije svega za građane grada Vukovara. Vjerujem da smo sa time zadovoljili i prohtjeve svojih sugrađana, osobito ovi koji gravitiraju Trpinjskoj cesti. U spomen na značaj ovog mjesta 1991. godine, s kojeg je prvi vukovarski general bojnik Blago Zadro vodio obranu ovog dijela Vukovara, na zgradi je postavljena spomen ploča s natpisom "U spomen na dane herojstva i slave". Mogu reći samo da je ovo bilo srce ovog dijela obrane grada prije svega, da se ovdje događalo sve ono bitno što je nagovijestilo promjene koje su se dogodile, nažalost, kroz krvavi rat, kroz obranu koje je Blago bio ono što svi znamo što je bio, dakle čovjek koji je na sebe sve privukao. Otvorenju i blagoslovu novo obnovljene zgrade nazočili su brojni suborci Blage Zadre i njegovih dečkiju, članovi stradalničkih udruga, predstavnici političkog života i brojni drugi. Obnovu vrijednu 800.000 kuna financirali su Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara te grad Vukovar. Jučer je ulicama Vinkovaca prošla pokladna povorka u organizaciji udruge Vinkovački karneval. Ove godine sudjelovala je 21 skupina u kojoj više od 900 djece s područja Vukovarsko-srijemske, Osječko-baranjske i Brodsko-posavske županije. Kao i svake godine, u Vinkovcima je bilo vrlo zanimljivih maski. Kleopatre, leptirići, klauni, kauboj, kuhari, ali i glagoljaši, učenici područne škole Marinci. Oni su ovogodišnji pobjednici koji će iduće godine putopatije na dječji karnevalski korzo. Karneval se bliži svome kraju. Ključevi grada bit će vraćeni sutra u 18 sati, kada će uslijediti i ispaljivanje bušara na trgu Vinkovačkih jeseni. Dan je bio kao stvoren za veselu, ali i rasplesanu šetnju ulicama grada. A kad na pješačkoj zoni u Vinkovcima ugledate ovu maskotu, e onda znate da je došlo petogodišnje doba. Usnuli grad, kako njegovi stanovnici imaju običaj reći, probudio se na pokladni dan. Vinkovačka pješačka zona u trenutku je postala šarena pozornica. Pokladnu povorku predvodio je tko drugi nego prva žena grada Vinkovaca u vrijeme poklada. Na sredini moje vladavine, kao prvo od obećanja, donijela sam vam sunce. Donijela sam osmijeh i pregršt nasmijanih i veselih lica u naš grad. A nadam se da će tako i ostati, da ćemo biti ispunjeni veseljem, smijehom i pjesmom. A to i je cilj jubilarne 20. pokladne povorke u gradu Vinkovcima. 21 skupina i čak 900 djece sudionika. Od vinkovačkih i nuštarskih mažoretkinja, prošlogodišnje pobjedničke skupine dječjeg vrtića Bajka i njihovih Kleopatri i drevnih Egipćana, do odlične kobasice i slanine iz slavonske pušnice Vinkovačke udruge Bubamara. A i diplomci su tu.
slova smo naučili, brojati do 100 bez pomuke i spremni smo sjesti u školske klupe. U suradnji s roditeljima izradili smo maske i što je, to je to. Lijepo mi je kad idem na karneval. 1, 2, 3, kukamo mi! I mališani iz dječjeg vrtića Eden su bili u povorci. Meni je mama napravila rajf, tata mi je ujutro polijepio zubiće na suknju, a mama mi je ogrlicu i štapić. A nad gradom se u jednome trenutku nadvili kišni oblaci. Mi smo vam kišni oblaci, imamo 49 djece, imamo bijelih oblaka, munjeviti oblaka, tete su munjeviti oblaci, ako nisu tete zločeste. Publika je bila oduševljena ovogodišnjim jubilarnim vinkovačkim karnevalom. Veselo, veselo, ugodno. Dosta je dobro, jako fino, jako lijepo. Pa evo danas ovaj prelijepi dan, kao da je proljeće već stiglo, a to su donijeli evo naši maskirani sudionici mali. To nam je lijepo vidjeti da je to veselje i radost da kroz ovaj vikend se može nekako protegnuti. Budući da je veselje rijetkost u 4-godišnja doba, petoga Vinkovčanima ipak donosi. Ako ništa drugo, barem na jedan dan. Zato nestrpljivo čekaju 21. Vinkovački karneval. Pripreme će početi nakon što spalimo bušara u utorak 28. u 18 sati ispred na trgu Vinkovački jeseni i kreću odmah pripreme za 21. Vinkovački karneval. U sve navedeno uslijedit će i vraćanje ključeva grada, a potom će i maske pasti. Valja naglasiti da su ovogodišnji pobjednici glagoljaši iz Marinaca, koji će iduće godine u Opatiju na dječje karnevalsko korzo. Nepregledna rijeka maskiranih prošla je u pohladnoj povorci ulicama Županje. Na čelu kolone konjanik s uredbom koju je pročitao županjski gradonačelnik Davor Miličević. Njome su određena pokladna pravila s kojima se Miličević složio i dao znak da povorka i pokladno ludovanje može zavladati gradom. Više stotina sudionika povorke bilo je i više nego maštovito. Sve ima svoja pravila, pa i županjska pokladna povorka. Županjskom gradonačelniku Darko Dominković predao je zapovjedi pokladara. Zapovjedam sve konje u pokladnom povorci ucifrati, kod kovača potkovati kako dolikuje konjaniku graničaru. Svi moraju biti utegnuti ponosni. Na čelo povorke istači barjak domovine. Svi sudionici povorke moraju poštivati pravila i zakone. Osobno ću izvršiti pregled pokladne povorke. Svi oni koji se ne budu poštivali pravila i zakon bit će kaštigoni. Neka povorka krene. Početak je označen pucanjem iz topova i kubora, čulo se zatim pucanje kandžijaša iz Kruševice, a kandžijama su pucali i mali i stari. Krenule su zatim zaprege, svaka na svoj način uređena, u zapregama bače, momci, divojke, snaše i dica. Ujedno je i ljepotica ovogodišnjeg 50. šokačkog sjela Mateja Čolić. 50. sjelo, pa zato i 50 zaprega. U povorci mnoštvo raznovrsnih maski. Mašte nije nedostajalo i svi su na svoj način zabavili publiku. Kao svemirce osletili, imamo naš svemirski brod, opremljeni smo prikladno i tako malo ćemo zaplesati, zapjevati. Sviđa mi se, da. Prvi put sam na ovim maškarama, sviđa mi se, baš je lijepo. Da. Do godine, evo Tomislav opet. Nadam se, volio bi da. A kakva bi to bila pokladna povorka da se ne bi našalilo na aktualnu situaciju u zemlji? Ptičja gripa je bila neizostavna tema. Bebe su posebno nasmijale sve nazočne. Njihov plač se čuo na sve strane, ali i tragovi koje su ostavljali za sobom. Super, jako mi se sviđa. Nasmijala se. Da. Dobro je, bolje nego lane. Što ti se svidjelo? Pa sve. Prekrasno je. Treba tradicije, držati do tradicije. Mogu vam reći da je predivno. Ovako brojna povorka, ne pamti se u Županji. Veselje je bilo na sve strane. Zaista, svi koji su bili, zabavili su se i dobrano nasmijali. Nastavljamo u istom ritmu. Mnogi su diljem Vukovarsko-srijemske županije upriličili kulturne manifestacije.
U Bošnjacima je tako održano pokladno jahanje. U Lovasu se plesalo pokladno kolo, a Nuštar je organizirao pokladne dane. Maškare su preuzele Ključeve općine i proglasile prvu pokladnu republiku. Više u nastavku. Bilo je ovo jubilarno 10. pokladno jahanje u ulicama Bošnjaka. 20 konjanika i jedna zaprega s muškom pjevačkom skupinom prošli su selom, a kao po običaju bili su gosti nekoliko domaćina koji su ih i prigodno ugostili. Jedna od stanica ulicama Bošnjaka, uvijek tradicionalno ispred općine, kupimo se ti, počastimo, malo zapjevamo, naveče se još sve okupimo i podružimo u Domu kulture. I evo ovo je jedan lijep način obilježavanja, znači, naše kulturne baštine. Nadamo se da će dugo, dugo još, zahvaljujući zaljubljenicima u konjima, ovo pokladno jahanje potrajati ne samo u Bošnjaka, nego na ovom našem području Županjske Posavine. A tu su nam došli gosti iz Njemaca, iz Đeletovaca, Gradišta, Županje, ima nas iz Bošnjaka naravno. I evo, tu nas lijep je dan i držimo do tradicije i održavamo to redovno. Uz Miholjsko u Lovasu se svake godine održava i pokladno kolo. Manifestacija pred korizmu koja za cilj ima okupiti kulturno-umjetnička društva te pokladnim kolom ispred općine, mimohodom i folklornom večeri u Domu kulture ispratiti najveselije doba godine te se pripremiti za razdoblje do Uskrsa bez pjesme i plesa. Tako je organizator kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić ove godine ugostio kulturno-umjetničko društvo Lipa iz Semeljaca. Pokladno kolo pred općinom u Lovasu plesalo se po 19. put, a sve uz potporu općine, županije Vukovarsko-srijemske i lokalnih tvrtki. Poklade su, vrlo brzo ćemo u korizmu i u vrijeme, da ne kažem, posta, tako da na neki način danas se malo izludujemo, plešimo, pjevajmo, svirajmo, pa onda ćemo čekati Uskrs daleko lakše. Uz pjesmu i ples, a znamo da ćemo morati 40 dana postiti, odnosno morat ćemo se nečega odricati. Sama brojka 19 govori da evo dugi niz godina s ljubavlju, sa pažnjom njegujemo svoju tradiciju, svoje običaje i evo naši, tu su s nama naši čuvari tradicije, KUD Ivan Goran Kovačić iz Lovasa, naši prijatelji KUD Lipa iz Semeljaca. Prije vremena korizme, vremena ozbiljnosti, promišljanja, danas ćemo se još svi skupa družiti, zabaviti, a onda od idućeg tjedna krećemo drugačije. I za kraj još malo poklada. Naime, Nuštar ima dugogodišnju tradiciju u organiziranju 5. godišnjeg doba. I ove godine maškare su preuzele Ključeve općine te proglasile prvu samostalnu pokladnu republiku. Za pokladne dane, karnevalsku povorku, dobru glazbu, smijeh i veselje pobrinulo se kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga Nuštar, sve uz potporu općine Nuštar. Ponovno odlazimo do Županje koju u vrijeme Šokačkog sjela posjeti veliki broj gostiju. Osim susjeda koji se rado odazivaju priredbama sjela, dolaze brojni gosti, ne samo iz Hrvatske, već i susjedne Bosne i Hercegovine, ali i Poljske. Riječ je o predstavnicima gradova s kojima je potpisana povelja prijateljstva koja se ogleda u tradiciji i kulturi. Tako su na jubilarnom 50. sjelu nastupili uz Poljake i gosti iz Ljubuškog, Duge Rese, te predstavnici dvaju KUD-ova iz Njemačke koji djeluju pri katoličkim misijama. Publika je čula i vidjela i što su tijekom trodnevne glazbene radionice naučili polaznici koji su svladavali tehniku sviranja tradicijskih instrumenata. U programu sjela vodi se kao treća folklorna večer. Mi ćemo je nazvati večeri prijateljstva jer na pozornici su se izmjenjivali prijatelji Županjaca. Otvorili su je i zatvorili prijatelji iz Poljske iz grada Viljamovice. Publici su se najprije predstavili članovi folklorne sekcije, a na kraju večeri njihov puhački orkestar. Ovu večer prijateljstva uveličali su i članovi dvaju kulturno-umjetničkih društava iz Njemačke, Tomislav iz Stuttgarta i Ruža iz Filderstata. Djeluju pri katoličkoj misiji, izveli su kola iz Posavine i Linđo. Čula se i hercegovačka ganga i bićarac, zahvaljujući članovima kulturno-umjetničkog društva Herceg Stjepan iz Ljubuškog.
Ganga bečarac, mm-hmm, malo šale i to je to. Hercegovac bez gange ne Ma, može? Ma, ni govora. Mm-hmm. Kakva je razlika između ženske i muške gange? Pa umal nikakva. Publika je vidjela i čula što su naučili polaznici glazbene radionice koju je i ove godine vodio Stjepan Večković. Odlučila sam tamburu samicu da sviram i evo već 6-7 godina sam na ovom seminaru. Redovito sviram, družimo se, jednostavno ljubav prema glazbi. Pa ovo je prva godina da sviram gajde i voditelj gospodin iz Lada me pohvalio da mi ide dobro i rekao da nastavim samo dalje. Zašto gajde? Pa sve, nekako mi je to najbolje, pokušavao sam sve drugo, pa najlakše. Sve u svemu bile ovo večer s koje je publika, sudeći prema komentarima, otišla zadovoljna, što je zapravo i bio cilj svakog folkloraša i svirača koji je izašao na pozornicu. Recimo još kako su Dugorešani otpjevali i svoju himnu, čiji su autori dvojica županjaca. Tekst je napisao Ivica Oršolić, a glazbu Damir Bačić. Sve navedeno dovoljno govori o prijateljstvu koje je povezala tradicija i koje traje i trajaće. Dnevnik je gotov. Ostanite uz Vinkovačku televiziju. Između ostaloga, u 20 sati pogledajte Niski start. Kolega Damir Begović tematizira ono o čemu od sinoć govori cijela Hrvatska. Poklonjenom kaznenom udarcu iz kojega je Dinamo jučer u 90. minuti stigao do pobjede u Vinkovcima. Gosti Niskog starta su Cibalin nogometaš Luka Muženjak i klupski predsjednik Miroslav Gagro. A tijekom emisije očekuje se i telefonsko uključenje Ante Kulušića, povjerenika za suce Max TV Prve Hrvatske nogometne lige. Hvala što ste bili s nama i ugodna večer.